Pa nalazimo rješenje koje je u kontekstu ovih objektivnih okolnosti. Dakle, mi moramo sagledati što se sve dogodilo na hrvatskoj političkoj sceni. Za vrijeme ovih parlamentarnih izbora imali smo grubo kršenje ustava od strane Milanovića, koji dalje ostaje medijski analitičar i komentator i dalje se prave svi nevješti kao da je to normalno. Dakle, umjesto da je uslijedila brutalna baražna vatra na kršitelja ustava i zahtjevi za njegovom momentalnom ostavkom, mi ovdje imamo jedan javni politički prostor koji je tako to doživljava kao neki sport. Govorimo o nekim žutim kartonima 1, žutim kartonima 2, umjesto da cijeli politički establishment se zapita što nam se to dogodilo. Dakle, to je prva stvar. Drugo, imamo cijelu kampanju lijevih opcija i Mosta, koji je isto lijeva opcija, sad je to svima jasno, i onima koji su imali neki tračak nade da nisu to biti lijeva opcija po svemu ovome što oni rade, koji su i prije izbora grubo difamirali i vrijeđali HDZ, ne vide brvna u vlastitim očima, dakle imate tog tipa koji je mastermind ove operacije na geodeziji, to kako se više s time bavim, jer je to zaintrigiralo, jer ja nisam ulovio da je taj čovjek bio predsjednik gradskog odbora Velike Gorice SDP-a. Ta afera traje godinu dana. Ja nisam mogao naći nigdje da je taj iz SDP-a. A cijelo vrijeme slušamo ovaj difamirajući. Ma gdje je ovaj javljeno? Pa mogu sad reći, znači da vidjeti. Aj, pronađite. Vi sam tome objavio da je to SDP-a. To je alibi rečenice negdje zaboravljena koju niko od vas nije reproducirao. Već to govori o namjeri da se svo blato baca isključivo na HDZ, a imaju ne trn, nego brvno. Brvno, to je vrlo važno. I ta situacija u kojoj nam korumpirani SDP-ovci, koji su teško poraženi, nemaju demokratske kulture da čestitaju HDZ-u na pobjedi, i to trećoj zaredom, jer ipak ovo će biti treći predsjednik SDP-a koji ja šaljem u penziju s tog mjesta. Vodite računa o tome. Imaju brojne svoje afere, nastavljaju i danas je ovaj ponovno nastavljao napadati HDZ. Dakle, tu nema kraja. Mi tu šaljem poruku gospođi Pusić, mi tu s kim nemamo razgovarati. Tu se nema s kim razgovarati, jer to ponašanje 2024. govori o njima i ne o nama. HDZ nema niti jednu odluku nekog svog tijela da neće razgovarati s bilo kim. I to nema. Mi ovdje imamo hrpetinu stranaka koji dobivaju neku potporu hrvatskih građana, koji a priori isključuju dijalog i suradnju. Podsjećam, 2020. sve smo ih pozvali u Banske dvore, ne u Bužu u Slovenskoj gdje se ide usred COVID-a, gdje se prisiljava čelnike hrvatske vojske da idu s njima, nego u vladu, da razgovaramo u vladi o političkim pitanjima, oni to odbijaju od tada. Dakle, to je jedan kontinuitet politike, to nije sad od jučer, to je veliki problem za hrvatsku demokraciju.